Kraljevna na zrnu graška. Bio jednom jedan kraljević koga je ponijela silna želja da se oženi kakvom kraljevnom. Ali je morala biti prava pravcata. Obilazio on bijelim svijetom da bi je našao, ali bi se uvijek štogod ispriječila i pomrsila mu račune. Što je do sami kraljevna, tu ne bijaše neprilike jer nekoć svijet nije oskudjevao u njima. Samo je nevolja bila u tome što kraljević ne mogaše biti načisto jesu li prave. Uvijek je nešto bilo krivo, nikada bude sasvim kako treba. I tako se naposljetku vratio kući neobavljena posla i zapao u tugu jer je izgarao od želje za pravom pravcatom kraljevnom. Jedne se večeri dogodilo strahovito nevrijeme. Grmjelo je na sve strane i sjevalo, a kiša lila kao iz kabla. Baš strahota. U to se začu gdje netko kuca na vrata grada i stari kralj ode da otvori. Kad ona vrata, to vani stoji neka kraljevna. Bože, mili, kakva li bijaše od tog pljuska i nevremena. Voda joj curkom curi niz kosu i haljine, pa se slijeva u vrhove cipela, a izlazi na potpetice. I veli do šljakinje da je prava kraljevna. Brzo ćemo to vidjeti, pomisli stara kraljica, ali ništa ne reče, već ode u spavaonicu, makne svu posteljinu i na dno postelje stavi zrno graška. Zatim uze 20 dušeka, poslaga ih na graša, pa onda još nameće 20 perina od gušćeg papirja. Tu je trebala kraljevna taj noći spavati. Ujutro je zapitaše kako je spavala. Oh, loše, užasno, potuži se kraljevna. Svu noć nisam gotovo ni oka sklopila. Bog zna što je to bilo u postelji. Na nečem sam tvrdom ležala, tako da mi je tijelo puno modrica. Grozno, kažem vam. I tada vidješe da je prava kraljevna, kad je kroz 20 dušeka i 20 perina osjetila zrno graška. Tako osjetljiva može biti samo prava pravcata kraljevna. Kraljević je uzeo za ženu jer je sada znao da ima pravu kraljevnu. Grašak pohraniš u riznicu gdje ga i sad možeš vidjeti ako ga tko nije uzeo. Gle, to bijaše prava bajka.